Dobar dan, moj se znam Mainz RTA. Ovako, izašao je članak u jutarnjem listu, znači prometni stručnici smatraju kako parking na paromima koji će se ponovno nakon obnove postaviti tamo nije dobro rješenje i da on treba biti izvan centra zapravo Zagreba, pa evo što kažete, kako to komentirate, ako možete podsjetiti koliko će tamo biti parkirnih mjesta. I u istoj temi pitanje, nije baš, slušam. Sjetila sam se, znači je li dobra alternativa velesajanca? To isto se neki građani zapravo gune da, da je predaleko, da je kasne buseri pa kasne pa vamo tamo. Pa dobro, sami ste se odgovorili na pitanje. Znači, neki prometni stručnici kažu zašto smo stavili alternativu tako blizu centru, a drugi kažu zašto smo tako daleko od centra. Znači imamo dva mišljenja i uvijek će neko biti nezadovoljan, ali ono s čime smo se ključno vodili je da budući da moramo zatvoriti parkiralište od parmena da bi mogli napraviti tamo društveno-kulturni centar i gradsku knjižnicu novu, htjeli smo naći alternativu koja će što biti bolja za građane, to jest biti što bliža. Ta alternativa je kao kratkoročno rješenje velesajam koji smo zbog ovih radova napravili besplatni parkiranje. Do sada se ono plaćalo, sada je besplatno baš zato da se može autobusom doći do glavnog kolodvora gdje je prije bilo parkiralište paromlina i to za samo nekoliko minuta. S druge strane, rekli smo da je srednjoročno rješenje parkiralište kod na Gredelju koje će isto tako biti privremeno, a dugoročno rješenje je podzemna garaža koja će biti ispod same gradske knjižnice paromlin, odnosno društveno kulturnog centra. Tako da imamo i kratkoročno i srednjoročno i dugoročno rješenje upravo zato kako bi napravili što manje neugodnosti za građane i smatram da je to adekvatno. Mogli smo reći samo, evo, ukidamo parking, snađite se, ali nismo. Svaki puta, svaki gradski projekt kad radimo, uvijek nađemo alternativu za građane.